ima to dnevno. Ništa, prvo da pozdravim, poselavim sve pazarce. Što se tiče samih priprema, prolazi sve u najboljem redu kako treba. Dobro se radi, dobro se trenira. Umorni smo, ali šta je tu je, tako mora da bude, tako da bilo što spremnije ako Bog da za prvenstvo. Što se tiče pripreme utakmica, došli smo i odigrali 3, 2 dobili, 1 izgubili. Mislim da ipak možemo biti sveukupno zadovoljni sa tim pripremnim utakmicama. Solidni protivnici, pogotovo prvi protivnik, Rumuni, pod kojima smo po meni odigrali najbolju utakmicu i zasluženo pobijedili 2-1. Uglavnom, sada se sve teče po planu i kako treba, i ako Bog da samo da se zdravi živi svi vratimo u Pazar, ako Bog da krenemo kako treba u prvenstvu. Čekaj, sad da ga pitam. Čekaj, da ga pitam. Kako ste primljeni u novom klubu? Moram li iskreno odgovoriti? Iskreno, najiskrenije. Aj, slagat ću. Fantastično sam primljen. Ne, šalim se. Primljen sam, osjećam se kod da sam cijeli život u Novom Pazaru i ovim putem se prvo zahvalio svim u klubu, pogotovo ovim domaćim igračima koji su mi učinili ovdje boravak u klubu fantastičnim. Sad za sad, znači, nemam jedine primjerke, osjećam se stvarno kada sam tu 4-5 godina, a ne tek mjesec dana. Dragunar,